Djevojčica sa šibicama. Mračilo se, student stezala, snijeg vijao nemilice. Bijaše posljednja večer u godini, staro ljeto. U toj studeni mraku išla ulicom siromašna djevojčica, gologlava i bosonoga. Imala je doduše papuče na nogama kad je pošla od kuće, ali kakve koristi od njih? Velike su to bile papuče, nekoć ih je nosila njezina majka, tako velike da je jadnica putem ostala bez njih kad se uklonila ispred dvoja kola što su nuda projurila. Jednu papuču nije više mogla naći, a s drugom je umaknuo nekakav zao dječak doviknuvši joj kako će mu ta papuča kolijevkom poslužiti bude li imao djece. Tako je djevojčica gazila bosonoga, pocrvenjala joj sitne i nježne nožice i pomodrile od hladnoće. U staroj je pregači nosila mnogo šibica, a jedan je svežnić držala u ruci. Cijelog dana nije ništa prodala, nitko joj ne dade ni novčića. Gladna i jadna lutala je dalje, dok sirotica nije sasvim promrzla. Snježne pahuljice padala joj na dugu svijetlu kosu što se lijepim uvojcima spuštala na zatiljak. Ali djevojčica bijaše daleko od pomisli na svoju zlačanu kosu. Svi prozori rasvjetljeni, a ulicom se širi miris gušće pečenke. Ta staro je ljeto, posljednja večer u godini. O tome je djevojčica mislila, to je bijaše u glavi. Pođe sirotica da se zakloni u kut među dvije kuće, od kojih je jedna nešto više izbila na ulicu. Ondje sjede i skutri se. Nožica je podbila podese, ali je ipak zebla, mrzla sve više i više. Kući nije smjela jer nije prodala ni jedne šibice, nije dobila ni jednog novčića. Otac bi je istukao, a tople i uostalom nije ni kod kuće. Stanovali su pod samim krovom gdje je zviždao vjetar, premda su najveće pukotine popunili krpama i zabrtvili slamom. Ručice je gotovo obamrle od studeni. Ah, jedna bi je samo šibica ugrijala. Kad bi je barem smjela izvući iz svežnjića, kresnuti njome o zid i na njoj ogrijati prste. Ipak jednu izvuče i kresnu. Oh, kako je praskala i plamtjela toplim svjetlim plamenom, poput svječice. Kad je ruku nad nju nadnijela, to čudesna svjetlost. Očici se pričini da sjedi pred velikom željeznom peći s podglavcima i ukrasima od svjetle mjede. A u peći se vatra razgorjela i divno grije. Uboga djevojčica upravo ispruži nožice da i njih ogrije, kadlice plamen utrnu i peći nesta. Ona se nađe s dogorjelom šibicom u ruci. Djevojčica upali drugu, pa i ta zaplamtije i zasvijetli. A zid gdje ga svjetlost obasija postade providan poput koprene. Vidjela je pravu sobu gdje bijaše postavljen stol pokriven sjajno bijelim stolnjakom, a na stolnjaku fini porculan, a pečena se guska nadjevena jabukama i suhim šljivama zamamno puši. A što je još ljepše, guska skoči sa njura i zage ga po podu sve onako s viljuškom i nožem u leđima. Pođe ravno prema siromašnoj djevojčici, ali se u to šibica ugasi. Osta samo debel, hladan zid. Djevojčica upali novu šibicu i sad se nađe pod prekrasnim božićnim drvcem. Bilo je još veće i još kičenije od bora, što ga je jednom o Božiću vidjela kroz zastaklena vrata kod bogatog trgovca. Tisuće je svječica gorjelo na zelenim granama, a šarene sličice, kakve krase dučanske izloge, gledahu odozgo na nju. Djevojčica ispruži ruke, seže oba dvijema uvis, a šibica se ugasi. Ono mnoštvo božićnih svječica uzdizalo se sve više i više i ona ugleda prave sjajne zvijezde. Jedna zvijezda pade i u padanju ostavi dug svjetleći trag na nebu. Sad je netko umro, pomisli djevojčica, jer pokojna bakica, koja je jedina bijaše dobra, uvijek govoraše. Kad padne zvijezda, jedna duša ide u nebo. Djevojčica je opet kresnuo zid šibicu, plamen sve unaokolo rasvjetli, a sred toga sjaja stajaše njezina bakica.
sva blistava i blaga kao u nekom blaženstvu. Bakice, povika djevojčica, uzmi me sa sobom. Znam ja da ćete nestati kad se šibica utrne, kao što je nestalo i tople peći, divne pečene guske i prekrasnog božićnog drveta. I brzo upali sve preostale šibice iz svoga svežnjića da što duže zadrži bakicu. A šibice zasvijetle takvim sjajem da se vidjelo kao upo bijela dana. Nikad još bakica nije bila tako lijepa i tako veličanstvena. Podiže bakica djevojčicu u naručje i poleti je s njome visoko, visoko, sred sjaja i radosti. Nesta hladnoće i gladi i straha. U hladno jutro u kutku uz kuću skamenjena sjedi mala djevojčica crvenih obraza sa smješkom na usnama. Mrtva, smrznuta, posljednje noći u staroj godini. Tako je novogodišnje jutro svanulo nad malim mrtvim tijelom što se ščučurilo držeći šibice od kojih gotovo čitav jedan svežnjić bijaše izgorio. Htjela se ugrijati, govorili su ljudi. A nitko nije ni slutio kakve su joj se divne slike ukazale pred očima i u kakvu je sjaju sa svojom bakicom ušla u novogodišnju radost.